naša je dakle bila intencija da razmijenimo taj iskustva, kao što sam rekao, i da u provedbi i u donošenju mjera osiguramo da naš zdravstveni sustav, koji je ključna karika u cijelom ovom sustavu mjera koje donosimo, učinimo funkcionalnim, da oni kapaciteti koji su nam i ljudski i materijalni na raspolaganju ne budu preopterećeni, kako ne bi došlo do pucanja te ključne karike. Karantin je pojam prije svega terminološki, on je definiran zakonom, zna se procedura kako se netko ili nešto stavlja u karantenu. Mi donosimo mjere koje će iz dana u dan biti sve strože. Provodimo nadzor na provođenju tih mjera, govorili smo ovih dana na kakav način, što sve poduzimamo, ali isto tako kažem da iz dana u dana imamo sve primjetnije poštivanje tih mjera. Sve mjere koje smo donijeli, sve zapovjedi su javnost upoznata s njima. Koja će biti sutra, kad bude, onda ćete biti upoznati. Postrožavamo nadzor, jer to sam već rekao, imamo slučajeva da se dozvole za kretanje zloupotrebljavaju. Pojačavamo nadzor, sprečavamo tako. Imamo slučajeva da se rješenja o izolaciji također ne poštuju. To su iznimke, ali ih naglašavamo jer je to vrlo bitno. Vrlo bitno da svi poštujemo mjere koje su propisane. A dakle, sve eventualne, pa rekao bih, izvjesne nove mjere kad budu donesene, onda ćete biti njima. Ja molim naše građane i javnost koja nas sluša, neka dobro razlikuju službene informacije od onoga što se pojavljuje iz takozvanih povjerljivih izvora. Nemam ja ništa protiv. Ja to razumijem. Međutim, mi kao stožer, županijski stožer, dobivamo na desetine različitih prijedloga. Međutim, prijedlog županijskom stožeru nije prijedlog županijskog stožera. I nema nikakve potrebe da mi kao županijski stožer iznosimo u javnost nekakav prijedlog o kojem ćemo tek raspravljati. Dakle, tek kad usvojimo određeni stav, određenu mjeru, određenu zapovijed, bit će službeno priopćena javnost. Virus ne poznaje granice i logična ova koordinacija koja je danas predsjednika vlada, stožera, ovdje ove tri županije, i ona će biti i dalje, prije svega zbog toga što i ove dvije županije gravitiraju se učilišnom kliničkoj bolnici Mostar. Mi moramo donositi kompatibilne mjere, mjere u suglasju, dosadašnje mjere koje smo donosili, zapovjedi, preporuke, sve ostalo, dali su rezultati, daju rezultati, pohvalili smo danas na ovoj našoj press konferenciji naše građane koji to poštuju. Međutim, da bi spriječili daljnje širenje koronavirusa, mi ćemo morati donositi još restriktivnije, još rigoroznije mjere, prije svega mjere prometa, ljudi, dobara i usluga na ovome prostoru, u međugradskom... Gospodine Recep, molim vas, ko je konkretno? Dakle, mi se vrtimo tu, oprostite, dakle, građani, hoće, koje ne znaju, oprostite, molim vas za pažanju, ali čini se da se mi cijelo vrijeme pravdati zbog čega što se ovdje sastavimo. Dakle, vas gleda javnost, molim vas, koje restriktivnije mjere, molim vas, i šta je, evo, građani vas gledaju, koje mjere, jer ljudi su u panici, imamo 11 slučaja na području zapadnog hercegovačkog kantona za 3 dana, faktički znamo kakva je situacija u Kajka. Dakle, koje to mjere obećavate restriktivnije da bi se ljudi zaštitili? Evo, ako kažemo da se poštuje samoizolacija, što vi kao evo, politički vrh, odnosno politički dužnosnici možete uraditi? Molim vas, samo konkretno. Vidite, ja sam danas otvoreno rekao i vladam podacima da se policijski sat u nedjelju jako poštuje. To smo danas otvoreno rekli na sestavu. Međutim, ono što se ne poštuje mjeri koje treba, to su mjere izolacije i samoizolacije. I to je definitivno nešto što moramo ozbiljiti do kraja. To moramo ozbiljiti. Nema slobode čovjeka kome je propisana mjera izolacije i samoizolacije, mora se poštovati do zadnjeg dana. Imali smo slučaj pozitivan jučer u Čitluku
i kažu da osoba nije u zadnjih par dana poštovala striktni te. Znači, mjere definitivno moramo, ne može ni svatko putovati, ne može svatko hodati, vidite da kakve mi navike imamo kao ljudi. Čim kažemo dobri smo, odmah ćemo se opustiti, nakon ćemo se tako. Ono što ste ovdje u Italiji, mi želimo to izbjeći. Danas sam otvorno rekao, nitko od nas nije, nema iskustva se, niko se od nas nije pripremao za ovo. I zato nastojimo najbolje čuti struku, iskustva drugih zemalja i sukladno tome se ponašamo. Vaša uloga u svemu ovome je prevažna. Ja vam se još jednom zahvaljujem koji objektivno, odgovorno izvještava. Treba nam to. Veda otvoreno i iskreno radimo sve stvarno što možemo. I ovaj današnji sastanak ide u pravcu da usuglasimo mjere, da testiramo mjere i da vidimo njihove rezultate. Ništa drugo. To ćemo činiti dalje. Kao što smo danas to radili sa našim općinama i gradovima. Znači, moramo imati tu koordinaciju, tješnju suradnju po vertikali i isto tako suradnju sa susjednim gradovima. Evo, ja imam patovi suradnju, gdje je vlaka za doprofesiju. Vidim sam da je bolnica uputila apel za pomoć i donacije, da donacije dolaze jednu vlaku u Hrvatsku, da je vlaku u Hrvatsku. Na startanju pitanju zaštita, gdje što dostavlja dijela, samo dosad ovaj, kad smo govorili o financijama, da je uvijek bilo nekakvih problema sa naplatom u smislu da ovdje županijski zavod za zdravstvo za financiju, da ne samo sad sam to mogla u Hrvatska, niko da se ovdje sredstva sredstva izdvajati za vas. Gledaj se problem zaštiti materijala, nasipnih karta od dijela, to časa nije u novcima, nego u tome što ih nema na Srbiji, što je cijeli svijet ogromno potražili za oni i pokazalo se da nismo bili spremni, cijeli svijet je bio spreman i to je pravi problem. Znači, mi imamo trenutno novaca dovoljno, među ostalog ovih dana smo imali donacija strahovito puno. Problem je što nemate to gdje kupiti, čekamo nekoliko kontingenata da stignu iz Kine, iz UNPD-a itd. Mi još uvijek imamo sve, još uvijek funkcioniramo na način da zaštitili djelatnike. I ja vjerujem da ćemo mi to naći moduću, da neće biti to vodeći problem. Ono što ne znamo, koliko će ovo trajati, ono što ne znamo, hoće li razmjer ići gore ili dolje, dakle, svjedoci smo nekih zemalja okolo nas gdje se apsolutno nisu kontrolirali i još uvijek, još gore ide. Ja se nadam da smo mi na vrijeme poduzeli određene korake, kako je rekla ovdje premijera, mjere koje su uvedene uistinu pokazuju rezultate, a s druge strane, dakle, ova priča nije stala, vidjet ćemo, moramo biti spremni za dobre opcije, ali i za one puno lošije od ovih gdje smo sad. I što se tiče ovog samog izolacijskog odjela na klinici za infektivne bolesti, znamo iz početka da smo govorili 8 kreveta plus 4 da se može potrebiti, mi već imamo 8 pacijenata, četiri na respiratoru, znamo da ste se trebali uprava i iseliti iz grada, dok je sigurno. Ja sam cijelo vrijeme kome dobro namjerno slušao, govorio da mi idemo mjesecima sa pripremom za ovo. Išli smo sa stupnjevanim modeliranjem, odnosno premodeliranjem funkcioniranja bolnice. I onda smo, kad su počeli dolaziti prvi pacijenti, da mi smo još prije 3 mjeseca pripremili onaj dio koji sad dovedemo za ovo sa 16 mogućih pacijenata, od čega su bila 4 intenzivna pretrcana. Situacija se vrlo dobro pokazala da je to malo i da bi moglo biti još više. Če mi smo cijelo u zgradu, je bila uprava, infektivno, kožno, cijelo smo pretvorili za pojedinu zaraznu bolesti sa naglaskom naravno na koronavirusu. Što se tiče Hercegovačke županije, ono što u ovom trenutku mogu reći je da sam zadovoljan stanjem. Na terenu, trenutno imamo negdje oko 10 osoba u samoj izolaciji, a u ovoga trenutka nemamo nijedan slučaj pozitiva na koronavirus. Rezultat te mjere je vjerojatno mjere koje smo donosili od ovih proteklih dana, proteklih 10 dana, preventivne mjere
kako bi spriječili pojavu korone virusa na području Hercegovačke županije. Ovim putem bi zahvalio svim svojim građanima na području naše županije što poštuju mjere koje je donio Stožer civilne zaštite, što se u velikom broju pridržavaju svih zapovjedi koje je donio. Sam nadzor, ovo što ste malo pripitali, kontrole, znači mi smo poduzimali preventivne mjere, donosili smo zapovjedi grada s kojima ste upoznali, a također na taj način smo uključili dosta i županijske uprave za inspekcijske poslove, skupa sa ministarstvom unutarnjih poslova, gdje se svakodnevno obilaze osobe koje su u samoizolaciji, vrše se kontrole i ono što sam mogu reći da se jednostavno u ovom trenutku zadovoljno sa stanjem. Evo ja ću samo nastaviti riječi našeg premijera, znači stanje u Hercegovačkoj županiji je relativno dobro, što znači da u ovom trenutku nemamo niti jednog pozitivnog pacijenta na koronavirus. Imamo do sada 11 testiranih osoba i 4 testa koja smo uputili danas u KBC Mostar, čije rezultate očekujemo. Imamo oko 570 ljudi u samoizolaciji, znači to nam je u narednom periodu predstavlja znači, jedan intenzivni nadzor nad ovim ljudima, znači oni su došli iz rizičnih zemalja i zemalja u regiji gdje su potvrđeni i zabilježeni slučajevi koronavirusa. Što se tiče samoizolacija, ja ću ponoviti da se u našoj županiji samoizolacije jako dobro poštuju. U početku je bilo teškoća i bilo je znači, prijava i dojava i građana o nepoštivanju. Time smo uveli mjeru da smo uključili intenzivnu upravu za inspekcijske poslove i policiju koja je zbilja kontrolirala na terenu i obišla je sve one koji su u samoizolaciji. Tako da smo postavili jednu situaciju u kojoj su i građani prepoznali značaj i važnost ove mjere koja je uvedena, a s tim da imamo i jedan telefon pri civilnoj zaštiti, našoj županijskoj civilnoj zaštiti, gdje 24 sata građani mogu dojaviti ako primijete i znaju za nekoga ko treba biti u samoizolaciji, ali ga vide znači da krši te mjere. Tako da i to uradila plodom, u početku smo imali dosta prijava, sad ih je sve manje, što nam je jedan indikator da se mjere ipak dosta dobro poštuju. Što se tiče ovih dvoje hospitaliziranih su učilišnoj kliničkoj bolnici, oni su za sad stabilni, intenzivno se brinemo za njih, na odjelu infektivno u djelatnici sveučilišne kliničke bolnice. Što se tiče ostalih pozitivnih dokazanih osoba na polu županije, oni su stabilni u kućnim uvjetima, domovi zdravlja i obiteljski liječnici koji rade svoj dio posla kvalitetno, svakodnevno, 3 do 4 puta, ovisno o promjeni situacije kliničke slike, konzultiraju te pacijente i svakodnevno ih prate kroz njihov testički i njihov klinički stav. Što se tiče nutnog pacijenta, tu je profesor Lazin koji radi sa djelatnicima obiteljske medicine i hitne medicinske pomoći u razpoznavanju cjelokupne epidemiološke situacije odakle je krenula ta obiteljska, još uvijek je obiteljska problematika koronavirusa. Ali još uvijek ga nemamo, ne? Još uvijek ga nemamo, ali pretpostavljamo da idemo u jednom smjeru koji bi u narednom periodu trebali pronaći izvorište. Što se tiče testiranja, mi smo počeli jučer raditi uzorkovanje briseva na nivou naše županije. Te briseve šaljemo u sveučilišnu kliničku bolnicu na analizu. Jučer smo primili 32 testa, danas smo napravili još dodatnih par testova prvih kontakata obitelji oboljelih, te u narednom periodu večernjih satima očekujemo rezultate. Što se tiče tih briseva, za sad ih imamo dovoljno. Mislim da u narednom periodu bi trebala doći još jedna dodatna pošiljka, ali u istom problemu kao svi ostali na nivou županija
što se tiče te medicinske opreme, jer bi tek sljedeći tjedan trebali doći na uvijek.